i Sina i Duha Svetoga. Bog nade, koji nas ispunja radošću, bio sa svima vama. Krist Gospodin dolazi nas pohoditi iz visine. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dolazi k nama. I mi smo narod koji nekoć bijaše u tami, ali smo milošću njegovog dolaska postali obasjani svjetlom, te mu želimo ići ususret upaljenim svjetiljkama. Zato ga molimo, dođi Gospodine Isuse, učini naše čekanje spasonosnim, udjeli nam novo srce, nov duh, oplemeni naše misli, riječi i djela i ispuni nas svojom prisutnošću. Simbol adventa jest ovaj adventski vijenac sa 4 svijeće. Svaka svijeća označava jedan tjedan. Što je više svijeća u vijencu upaljeno, to je svjetlo veće. Zato ćemo sada blagosloviti ovaj naš župni adventski vijenac, ali i sve one vijence koje ćete paliti u vašim domovima, koji su znak da želite iščekivati Gospodina. Pomolimo se. Svemogući Bože, radošću iščekujemo dolazak Tvoga Sina. Neka njegovo svjetlo obasja sve trenutke naše ljudske povijesti. Pogledaj na ovu crkvu okupljenu na početku milosnog vremena došašća. Pošalji svoj blagoslov i blagoslovi ovaj vijenac i sve vjenčiće i svijeće koje ćemo zapaliti u znak naše gorljive čežnje za susret s Tobom. Daj, Gospodine, da paleći ove svijeće u svakome od nas, u našim obiteljima, našem gradu, našoj župskoj zajednici, umnaža se svjetlo vjere, život milosti i žar ljubavi, kako bismo bili spremni za Kristov dolazak u slavi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, shvaćate ovaj čas. Vrijeme je već da se odasna prenemo, jer nam je sada spasenje bliže nego kad povjerovasmo. Noć poodmače, dan se približi. Odložimo dakle dijela tame i zaodjenimo se oružjem svjetlosti. Kao po danu pristojno hodimo, ne u pijankama i pijančevanjima, ne u priležništvima i razvratnostima, ne u svađi i ljubomori, nego zaodjenite se Gospodinom Isusom Kristom. Riječ Gospodnja. Sestre i braćo, paljenjem ove prve adventske svijeće ulazimo u jedno milosno vrijeme, vrijeme u kojem iščekujemo Božić. Spominjemo se davno Kristovog dolaska na svijet. Tisućama godina narod ga iščekivao. Kad je došao, bio je narod nespreman. Ali otkad je ušao u povijest, Isus je postao nadahnuće cijele ljudske povijesti. Ali Isus trajno dolazi. Dolazi svakog dana, svakog časa. Želi biti tvoj prijatelj, tvoj suradnik. Anđeli su vjerni vršitelji Božje volje. Anđeli čuvari ne kažnjavaju, nego djeluju preventivno. Sprečavaju da se ne dogodi zlo s nama. Takvi su i naša braća i sestre policajci. Vi djelatnici policije obavljate jedan častan, ali odgovoran i vrlo osjetljiv posao. Kad se u nekom čovjeku rodi zlo,
to se prenosi na druge. Zato policijska služba je tu da zaštiti čovjeka, da zaštiti nedužne, brani pravedne, da osigura mir i sigurnost od onih koji u svojoj duši imaju tamu i nanose zlo. Gospodine, svojim dolaskom ispuni čežnju ljudskog roda za mirom i pravdom, a nas očisti od svakoga grijeha, molimo te. Gospodine, svojom milošću i po rođenju svoga Sina Isusa dokini ratove i mržnju među ljudima, ukloni svađu i uspostavi slogu i mir po cijelom svijetu. Molimo te. Gospodine, svojom nas ljubavlju zagri da u svojoj sredini možemo vidjeti ljudsku nevolju, one koji se muče u neimaštini, kao i one koji žive u samoći, da im ljubavlju priskočimo u pomoć. Molimo te. Gospodine, molimo danas za sve one koji se brinu za mir i sigurnost u našem gradu, da svojom profesionalnošću budu čuvari dobra i svih nas koji smo im povjereni. Molimo te. Gospodine, svojim praštanjem očisti slabosti naših pokojnika i uvedi ih u kraljevstvo svoje ljubavi i mira. Molimo te. Oče nebeski, tebi povjeravamo svoju budućnost, a ti nam dođi i priteci nam u pomoć po Kristu Gospodinu našemu. Sada slijedi sam čin zapaljenja prve adventske svijeće. Sestre i braćo, ovo slabašno svjetlo znak je naše čežnje za Bogom i njegovom puninom u vremenu kad se brzo gase malene nade, a žar i žeđ za konačnim smislom sve je veća. Molimo da naučimo kršćanski bdjeti u zahvalnosti za dar života i da osjetimo poziv koji je Bog obdario svakom čovjeku, da život živi u ljubavi koju Krist daruje. Ovo svjetlo znak je i naše molitve, ponajprije blagoslova. Zahvaljujemo tim svjetlom za ljude, događaje, doživljaje koji su ostavili blagoslovljeni trag u nama. Da nam iskustva pomažu da uklanjamo tamu iz svog života i budemo blagoslov drugima. Sada zapalimo prvu adventsku svijeću. Počemo od gradonačelnika. Svetlost. Evo. Hvala. Trudno ko volim. Na puni. Malo je vjetar. Malo vjetar puše. Evo. Pazite na prste.
O, Dajte još malo. di, Na, Luka, primi se ti. ajde Luka. Ko smo goste? Odi Kruno. Daj i ti skupa. Ajde, evo. Evo. Gradonačelnik je zapalio i svjetlo u našemu gradu koje to time započinje i adventsko vrijeme.